godine više odmiču, sve češće se zatečem u razmišljanju o prolaznosti svega onoga što me okružuje, o prolaznosti onih s kojima živim, s kojima sam živio, dok sam u vrijeme božićnih blagoslova obilazio vaše kuće i stanove. Jedna me je gospođa dočekala sa spomenarom iz 1800 i neke godine, koji je pronašla dok je pospremala tavan. Spomenar sad poronuo požutjelih stranica, kad sam ga otvorio, imao sam što i vidjeti. Krasnopis kakav se danas rijetko gdje vidi. I riječi, zapravo rečenice nad kojima se moraš zamisliti. Dok sam tako površno listao stranice spomenara, oči bi mi zastale kod ponekih riječi koje bi onda glasno ili poluglasno izgovarao da ih svojim ušima mogu čuti. Sve dok nisam ostao zalijepljen kod rečenice, bolje reći stiha, koji sam si odmah prepisao na onaj list na kojem su stajale adrese vaših stanova, stiha koji u ovoj noći hoću podijeliti s vama. Ide ovako. Sve prolazi i propada, čak i one gorske stijene. Samo Krist je uvijek vječan i te naše spomene. A vidite i mi su samo lijepe i poučne riječi znali napisati naši stari. Iz mojih školskih dana sjećam se, curice u razredu su pisale isto nekakve spomenare, ali nikad nešto ovako. U svakom tom spomenaru koji bi ponekad došao i u naše ruke, čitali smo ono isto otrcano, ofucano, bljakasto, ko te voli više od mene, nek još jedna listo krenje, ali listova nema više, ja te volim ona više. Ali ovako nešto, sve prolazi i propada, čak i one gorske stijene, samo Krist je uvijek vječan i te naše uspomene. Kad sam se dao u analizu ovih riječi, vidio sam da su lijepo sročene, dobro posložene, ali da netko može reći za uspomene da su vječne, to mi se učinilo ipak malo previše. Svi smo mi svjesni da godine prolaze, da vrijeme čini svoje. Puno je toga prošlo, dosta se toga promijenilo. Od političkih režima, vlasti, do nezamislivo velikih tehnoloških dostignuća. Sjećam se, kad sam bio dijete, tata je imao onaj mali tranzistor. Običan da običniji ne može biti. Danas se tranzistor na hreću kupi za 5 kuna. Svejedno, svake nedjelje poslije podne, pola sela bi se skupilo kod naše kuće i slušao se prijenos nogometnih utakmica. Čekala su se samo 2 rezultata. Kako je odigrao Dinamo i Željko. Kad sam krenuo u srednju školu, tata je kupio vešu mašinu, prvu u selu. Mama je dotad prala veš ruka na obalu potoka. Sjećam se, žene bi došle mami na kavu i po sat, dva bi prosjedile, gledajući kako to čudo od stroja okreće onu ubačenu rodu iza onog kamca. Bogu hvala,
Svaka obitelj zna što ima i koliko ima. Ovim današnjim mlađim generacijama teško je razumjeti kako se sve do prije 20, 30, 40 godina teško živjelo. Teško posebno po našim selima. Kad sam se sad nedavno navraćao u kući, zapravo onome što je ostalo od naše kuće, sreo sam jednu baku na cesti i pitam je, kako si bolna? Bio sam čuo da su joj se sinovi poženili, pa rekao da čuje kako sa snaha, kako iziđe na kraj, pa kako moj sin? Kažu mi, znaje da prema veš, ma lažno. Samo u kopčanju, onu veš mašinu, sjede i gledaju one turske serije. Razumio sam ono. Baka je mislila na svoje žuljave ruke koje su svaki dan neumorno prale, ribale, čistile, kuhale i tako čitav život. Promijenila se sve. I puno je toga otišlo u nekom sasvim drugom pravcu. Druga lica susreće na ovim ulicama, druga lica čak i u ovim klupama. Koliko ih večeras ovdje nema među nama, a koje sam viđao u ovim istim klupama zadnjih 20-ak i nešto godina koliko sam svećenik. Promijenilo se sve. Ili, kako to momci iz jednog rock benda pjevaju, promijenilo se sve. Kiše prestale, zime nestale. Da dođem do tebe, samo teško je. Promijenilo se sve do tvoje ulice. Braćo i sestre, i mi kršćani u ovoj noći ponavljamo ove riječi. Promijenilo se sve. Samo je jedan koji se nije promijenio. Isus Krist, naš spasitelj i gospodin. Došao je na ovaj svijet iz ljubavi prema nama, prema čovjeku, jer je znao da će čovjek duboko posrnuti u svojim grijesima, te da čovjeka samo presveta krv Boga čovjeka može odkupiti i otvoriti vrata spasenja. Taj Boga čovjek i nas je sabrao u ovaj kasni sat, na sveto slavlje u ovoj svetoj noći. Noći koja je vrijedna da u njoj ostanemo budni dulje nego inače. Sigurno među vama ima i oni koji će reći, a što će nam ti ove ovako kasno? Mogli su biti ranije. Jer ni u ovaj sat svijet nije i neće biti puno drugačiji nego inače. Ni u ovaj sat. Dijelom ste u pravu. Dijelom su u pravu oni koji ovako kažu. Jer i u ovoj noći i sutra ujutro, iako ćemo pomaknuti sat naprijed, ali sutra ujutro na Uskrs, bit će i tuge, i boli, i smrti će biti u ovom našem svijetu. Mnogi ratovi i noćas i sutra će se voditi na ovom našem. A ipak, onaj koji nas je okupio oko sebe, kao svoje učenike i svoje učenice, naš uskrsli gospodin Isus Krist, on nas i ove noći potiče da se u našim životima makar počne nešto mijenjati na bolje. Da se počnemo okretati u pravcu življenja i zdravije ophođenja prema drugim ljudima, prema onima s kojima nam je zajedno živjeti. Uz to, na što nas ovo vazbeno bdjenje potiče, ono pred svakoga od nas postavlja i određeno pita kako će djelovanje imati ovo uskrsno slavlje za mene,
za tebe, za nas i hoće li ga uopće imati. U pamet mi dolaze dva odgovora. Prvi, otići ćemo svojim kućama s jednim dobrim osjećajem sigurnosti i radosti. A drugi, u svojoj kršćanskoj vjeri osjetit ćemo se makar malo jače. U nedjeljnoj svetoj misli svaki puta mi molimo i vjerovamo, te govorimo sašao paka. Što znači Isus se solidarizirao sa smrtnom realnošću ovoga svijeta i donio je svjetlo u one tamne i zasjedljene prostore našeg života. A da bi ovo poticajno obećanje urodilo plod u našem kršćanstvu, vjerničkom životu, naše sudjelovanje itekako je poželjno i potrebno. Kristovo uskrsnuće koje mi kršćani u ovoj svetoj noći slavimo, to uskrsnuće povezano je na određeni način sa ustajanjem. Nažalost, mnogo ih je u ovom našem svijetu koji radije ostaju ležati u grobu, u grobu svojih strahova i rezignacije, u grobu svojih razočaranja, u grobu svoje ranjivosti, a smjestili su se, zakopali su se u grob jer misle da im je tamo dobro. Boje se života. No ustati znači i to da mogu biti i izranjeni kada ustanem i ako ustanem, jer se moram izložiti životu. Toga se mnogi boje. Zato radije ostaju ležati skriveni i zakopani u grobu. Grčka riječ za ustati, egeia, koristi se u Svetom pismu i za Isusovo uskrsnuće. Jednako kao i za mnoga izvješća o ozdravljenjima u kojima Isus od bolesnika traži da ustanu i hodaju. U tim izvješćima o ozdravljenju događa se dakle i uskrsnuće. Ljudi se hrabro oslobađaju okova svoga straha. Ne dopuštaju da ih zapreke i blokade više vezmi uz krevet, nego ustaju, uzimaju postelju i hodaju. Braćo i sestre, i u životu svakoga i svake od nas potrebno je ustajanje. Ustajanje kako bi uskrsnuće moglo postati i našom stvarnošću. Moram se makar učiti ustajanje iz svoje učmalosti, iz svoje vijenosti, ustajati iz osjećaja o beskrajnosti, ustajati iz dosade i iz onog tupog osjećaja nezainteresiranosti i obezvrjeđivanja svega i svakoga, jer samo tako će radosna i oživljujuća poruka ove uskrsne noći imati šansu da dođe na svoje. Koliko god nam se čini da ovaj svijet tone sve dublje u svojoj učmalosti i žabokrećini, malo, malo pa se dogodi da bude vidljivo kako je ustajanje ipak moguće. Jer postoje događaje, postoje ljudi koji ustaju i koji potiču na ustajanje. Globalno rečeno, izbor novog biskupa na čelu Katoličke crkve Pape Franje, koji je u samo nekoliko dana ustalasao, ustajale vode oko sebe. Lokalno rečeno, 16 mladića ovih mačkova, koji su sad malo prije skidali crnu odoru, da bi sad bili ubili.
obučeni u dominikanske habite, koji su u ovoj noći zajedno s nama oko oltara, a koji su u nekoliko mjeseci od kako sam ja tu s njima, ustavasali mirnu vodu u našem samostanu, a pomalo i u ovom žuru. Kršćanski rečeno, poruka uskrsne noći kaže, s Kristovim uskrsnućem svi smo mi, kao braća i sestre, probuđeni na više povjerenja, na više radosti za život, na više ovog unutarnjeg zadovoljstva i sreće. Tko dakle drugi, ako ne mi? Mi smo u ovoj noći pozvani na ohrabrujuću poruku uskrsa. Ne zadržati je samo za sebe, nego je ponijeti i drugim. Onima s kojima živimo, onima koji oko nas žive. Jer kako će drugčije inače ovaj svijet preživjeti ako mi kršćani budemo šutjeli, ako se mi kršćani ovoga svijeta odreknemo? Kako će preživjeti? U 18 sati imali smo ovdje u crkvi blagoslov hrane, neviđeno puno ljudi, puno više nego sad. Nakon završetka misnog slavlja, vazmena odijenja, blagoslovit ćemo i hranu koju su možda neki od vas još dobili, vidim pa Boža. I vi ćete tu hranu ponijeti svojim obiteljima. Svima je nama jasno da ta hrana nema u sebi nikakvu magijsku, čarobnu moć. Ja nisam nikakav profesor Okultis. I hrana kao hrana sama o sebe neće ništa promijeniti, ali baš ta hrana koja u ovoj noći i sutra na Uskrs bude blagoslovljena, može početi makar graditi most od slavlja uskrsnuća do vaš život. I ako bi se išlo od onoga čudesnoga imalo na svete uskrsne noći, onda bi to trebalo biti ne kroz hranu, nego kroz nas, kršćane. Kad se opet nađemo zajedno, iako smo kušali živjeti odvojeno, kad progovorimo riječ s onima od kojih već godinama okrećemo glavu, kad ozdravljujuće riječi budemo govorili i tamo gdje su se do sad samo događalo rano. Braćo i sestre, uskrsli spasitelj u ovoj noći zove nas da vjerujemo u snagu uskrsnuća. Zato zbacimo sa sebe svaku klonulost i sve zavrke. Ustanimo, pođimo za njim, za spasiteljem, ne bojeći se što bi drugi o nama mogli reći ili misliti. Mogu što god hoće, koliko god hoće, briga njihova stvar. A mi, kad nas zaustavi neki problem, mi ponovimo onu istu rečenicu iz Evanđelja: ustani, uzmi svoju postelju i hodi. Učimo se nadvladavati strahove. Nemojmo se plašiti uzeti na sebe križ svoga života koji se pred nas stavi. Uzmimo ih spremno, uzmimo ih drago, baš kao što je i naš učitelj, i doživjet ćemo uskrsnuće. Mi možemo hodati. Snaga uskrsnuća leži u svakome i u svakoj od nas. Ne trebamo se naprezati da ostane, nego trebamo vjerovati u uskrsnuće koje je Krist u nama može izvesti. Evo već skoro 2000 ljeća od onda su prošla i Bogu hvala da ima još uvijek dosta nas koji nismo vidjeli, a vjerujemo. Isusovo veliko obećanje: ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. To obećanje se ispunjava na veliku radost sviju koji su u njega
zoma 2000 ljeća. U istinu se puno toga promijenilo. Jedino vječni pobjednik sa svojom neizmjernom božanskom ljubavi prema nama, on vječno živi, on je nepromijenjen. To je ono divno saznanje. Zato bez prestanka zahvaljujemo Gospodu što nam je darovao našu kršćansku vjeru. Jer uistinu sve prolazi i propada. Samo Krist je uvijek vječan. On, vječni pobjednik, on živi i ljubi